BH Telekom i Miralem Pjanić pokrovitelji su apartmana u roditeljskoj kući u Sarajevu, gdje za vrijeme liječenja borave djeca oboljela od malignih oboljenja. Ugovori o pokroviteljstvu dva apartmana potpisani su danas. Kompanija BH Telekom i nogometaš Miralem Pjanić za pokroviteljstvo su odabrali apartman Visibaba. BH Telekom i naš nogometni reprezentativac ko zna koji put opravdali su ulogu društveno odgovornih kompanija i vrhunskih sportista. BH Telekom i Miralem Pjanić za svoje pokroviteljstvo odabrali su apartman nazvan Visibaba, čiji naziv simbolično najavljuje rađanje još čvršćeg prijateljstva i bezuvjetne podrške. Pjaniću su se obradovala djeca u roditeljskoj kući, a pripremili su mu i poklone. Reprezentativac Bosne i Hercegovine smatra da inicijative poput ove doprinose podizanju nivoa svijesti javnosti za dobrobit oboljele djece. Nadam se da će ovakav projekat podići svijest javnosti i svih građana u BiH, ako već nije sistematski urađeno. Ja ću sigurno biti i podržavati ovakvu priču i u budućnosti. Osnovna sindikalna organizacija Generalne direkcije BH Telekoma i radnici BH Telekoma odabrali su za pokroviteljstvo apartman nazvan Kućica, koji simbolizira brigu društvene zajednice, krov koji štiti djecu oboljelu od raka i njihove roditelje. Sve ovakve i slične projekte mi podržavamo i pomažemo. Naši radnici su u velikom broju odazvali, svojim prilozima su, da kažem, će pomoć rad u udruženja i bit ćemo pokrovitelj narednih 3 godine jednog od apartmana. Prema riječima generalnog direktora BH Telekoma Mirsada Zajmovića, nastavit će biti skromni u uspjehu. Odlučili smo prošle godine da dan BH Telekom obilježimo ovdje u ovoj roditeljskoj kući sa ovim najhrabrijim, najsnažnijim ljudima među nama, ovoj djeci koja su zaista heroji i kojoj evo treba i ova vrsta pažnje. Iz udruženja Srce za djecu koja boluju od raka ističu da je upravo septembar mjesec podizanja nivoa svijesti o dječjem kanceru, zbog čega su gosti roditeljske kuće danas nosili zlatne vrpce. Ova roditeljska kuća nudi nadu, nudi ono što je potrebno i dječici i njihovim roditeljima, ali sve je to puno lakše kada imate prijatelje uz ovu djecu. A ti prijatelji su upravo BH Telekom, Miralem Pjanić, radnici BH Telekoma, sindikat generalne direkcije. Udruženje Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji BiH dosad je putem projekta Prijatelji roditeljske kuće osiguralo pokrovitelje za 7 apartmana. Rezervisana su, kažu, pokroviteljstva i za preostala 3.